Srpska se truba s kosama čuje, Srbina svakog da obraduje. Nastupom ruskih umjetnika Prijedočani su bili oduševljeni, jer često nisu u prilici da prate predstave vrhunskih svjetskih umjetnika. Za mnoge to je bio nesvakidašnji doživljaj. Ruski gosti oduševljeni su Prijedorom i gostoprimstvom. Сегодня мы прибыли к вам как своим побратимам по поручению. Cilj dolaska je zapravo taj da je 2015. godine potpisan dogovor o saradnji o bratimljenju grada Irkutska i grada Prijedora i to je zapravo i cilj dolaska, a večeras ćete vi imati priliku da vidite ruske, to je sibirske tradicionalne običaje, stare pjesme, kozačke pjesme. Umjetnici iz daleke Rusije trudili su se da publici što vjerodostojnije predstave svoj bogati umjetnički opus. Oduševljen je bio i gradonačelnik Prijedora Milinko Đaković. Vjerujem da će građani Prijedora biti zadovoljni i da će toplo pozdraviti naše pobratime iz Irkutska, prelijepog grada koji je pobratim zadnjih nekoliko godina sa gradom Prijedorom i koji se pokušava povezati sa nama ovdje, prije svega na ovaj kulturni način, preko kulture, a vjerujem da ćemo i mi biti u prilici da uzvratimo gostovanjima njima naših pjevača ili kulturno-umjetničkih društava. Druženje sa Rusima Prijedočani nastavljaju večeras u Galeriji 96, gdje će uslijediti mini koncert gostiju. Pozorišna predstava Nikolaja Erdmana Samoubica na programu je sutra u 20 časova na sceni Prijedorskog pozorišta. Ulaz na sve događaje je slobodan.